knjigu sam radio sam. Izložba u Polskom muzeju je bila ekipni rad, a knjigu sam učinio sam. Tu kod nas rečeno kažu bolje sam nego slabo kompanjan. Naravno, ima dobrih ljudi koji se može surađivati, ali takvi projekti se lakše učine sam. Pogledajte, ova knjiga ima jedan zgodan dodatak koji ja jako volim, a to je riječka fotografska kronologija, koja istupni pregled koji pokriva od početka fotografije u Rijeci do Drugog svjetskog rata, tako to novije doba nisam posebno obrađivao, ono je vrijedno takve obrade, ali ja sam se gdje morao zaustaviti, koji danas više znam nego kad sam učinio knjigu pred 21 godinu, pa bi već ima građe da bi se eventualno nešto novo učinilo i dodalo, pa bi ja to mogu danas proširiti. Taj dodatak knjizi, ja vjerujem da je jednako vrijedan kao i ovaj prvi dio u kom su publicirane slike. Knjiga je projekt koji nije financiran od društva ni od države, na što sam ja jako ponosan jer svi su, kad uđu neke projekte, agilni, da se traže negdje neki novci. Ako je projekt dobar, on se može sam isplatiti, kao što se ova knjiga isplatila, ona se nakon 2 godine rasprodala, pa smo 3 godine kasnije mi izdali novu knjigu Izdavač i ja, to je izdavački projekt Duševića i Kršovnika, koji su procijenili da mi možemo dobru knjigu učiniti. Ja mislim da smo dobro učinili i da se ona može prodati i prodala se. Drugo izdanje se malo sporije prodavalo nego prvo. Drugo izdanje je učinjeno bez ovoga fotografskog dodatka, bez tehnologije, oni koji su bili zainteresirani su to našli u prvoj knjizi, a druga knjiga je imala jedno 100-tinjak novih fotografija koje su ja u međuvremenu istražujući, ću vam postaviti jedan drugi projekt, publicirao. U ovoj knjizi je zanimljivo da smo objavili celu seriju riječkih panorama, što se nikada u Rijeci nije radilo. Rijeka je jedan vrlo atraktivan, jedan vrlo fotogeničan grad, pa su naši lokalni fotografi često snimali velike panorama, kao je Karpozio i neki drugi, a i neki drugi fotografi koji su dolazili u Rijeku snimati. Druga knjiga je učinjena nešto kasnije, ona je slično koncipirana, dizajner koji je radio prvu knjigu, Ivica Orjev, je dizajnirao drugu, ali u nju smo dodali fotografije koje sam ja našao istražujući za jedan drugi projekt, a to je projekt koji se interpolirao između ove dvije knjiga, to je projekt obrade Hrvatske na povijesnim fotografijama, to je tako jedna knjiga koja je slično koncipirana, a da bi našao građu, proputovao sam cijelu Hrvatsku, za riječku građu nije trebalo tako puno tražiti, mi od te građe imao Rijeci, a za Hrvatsku sam cijelu Hrvatsku obišao stvarno od Dubrovnika do Čakovca i do Iloka, osobno bio tamo, svi su mi benevolentno dali slike, svih sam spomenuo u prednjem dijelu, u prvom dijelu knjige, tako da se puno građe našlo koje jedan dio mogao ući i u riječku knjigu. Vrata za to istraživanje su ima svugdje otvaran. Zaista se ne mogu požaliti. Gdje god sam došao, ljudi su me benevolentno primali. Jedan dio slika sam presnimio. Dobar dio fotografija starih u svim knjigama koje su objavili su iz moje zbirke. Da ja posjedam i originala, ali to nije većina, recimo, tih 500 fotografija u Hrvatskoj knjizi, recimo da je trećina moja. Riječka fotografija, povijest riječke fotografije u Pomorskom muzeju, ali intenzivno sam se jedno 2 godine bavio sa pripremom knjige, od kad sam dogovorio sa nakladnicima, tako je dogovor nevezan za neki rok, tako ništa nas nije tjeralo, pa smo jedno 2 godine na tome radili, knjiga je tiskana, izvrsno je tiskali Padovi, stvarno su se trudili da to učine najbolje, to je sve u dupleksu sa još jednim lakom iznad fotografije, otisnutih da se učini kao neki podsjetnik, kao neka replika fotografije koje su albuminske bile
sjajne. Drugo izdanje knjige je doživjelo jedno divotizdanje, jedan dodatak. Učinila se posebna oprema jer je u to doba Pavao II. Papa Pavao II. Došao u Rijeku, pa mu se to darovalo. To je ista knjiga koja prva, ali sa jednom posebnom opremom. Ja se hvalim da i Papa bio zadovoljan sa mojom knjigom, pa onda to je dobra preporuka da se knjiga kupi. Zanimljiva, sada eventualno otvaram vrata, neki me zovu da bi se učinila knjiga koja bi povezala i Riječan i Rijeku. Jednom sam par godina na tom počeo raditi, pa nije bilo interesa, sad se taj interes pojavio, pa se možda ova knjiga sa nekim reduciranim brojem fotografija pojavi u opremi i sa portretima Riječana, čega ima ja u svojoj zbirci puno, a ima ih i u zbirkama Pomorskog prostornog muzeja, Zagrada Rijeke, u Državnom arhivu, tako bi se, možda će se dogoditi, nije sigurno, danas se knjige teško stvaraju iz raznih razloga, nešto su novi mediji prevladali, to što neko kaže da se knjige neće prodavati, ti nisu obišli knjižare u Njemačkoj ili u Engleskoj. U ovoj knjizi me posebno, ovim knjigama, me posebno veseli dio koji se bavi sa povijesti gospodarske fotografije. Tako sam ja ekonomista po diplomi i bavim se usputno sa povijesti riječkog gospodarstva. Jedan dio fotografija na tu temu sam i uvrstio u knjigu. Gledajte, oba dva izdanja, posebno prvu, sam imao dva recenzenta. Recimo, bila bi Nada Grčević iz Hrvatske, bio bi Mirko Kamić iz Slovenije, oba dva doajena povijesti fotografije, svaki u svojoj državi sada, ali. I kad je došao Mirko Kambić, kad je vidio moje građe, ja sam bio nekog puta kod njega u Ljubljani, gdje dolazi ovdje, tako jedan stari gospodin, sad ima preko 90 godina, ali je vitalan, je sve slovenske knjige inicirao povijesti fotografije, pa kad je vidio kakav korpus mi fotografije imamo vezano za industrijsku fotografiju, on je ostao fasciniran. Rijeka je takav specifičan grad, industrijski, a ne samo što je industrijski, nego se i fotografiralo. Bilo je novaca, pa su mogli najbolje fotografije platiti, dolazili fotografije iz Europe slikati u naše firme i naši lokalni. Tako da je taj dio koji je obradio gospodarsku fotografiju vrlo zanimljiv ovdje za mene. Ja vjerujem da i za druge, ako sada u Rijeci više manjim autističkom maštama, posebno ja sa torpedom, vrlo je zanimljivo bilo naći fotografije koje su vezane za snimanje u pogonima torpeda, lansiranja, sve ostalo. Takav isti slučaj i sa brodogradilištem onda Danubius, Howald, kasnije Treći maj i ostala industrija koja je vezana za prosperitet Austrije, kao što je bila rafinerija, nažalost ona više nije u takvom pogonu kao što je jednom bila, ali tih fotografija industrijskih ima. Ja mislim da to u Rijeci zavređuje jednu ozbiljnu temeljitu obradu koja govori o našoj entitetu i koja se može adekvatno prezentirati u izložbama. Nismo ih nikada imali baš tematskih izložbi.